U sklopu iznimno važnog IPA programa uspješno je osposobljen veliki broj nastavnika koji su sada više nego sposobni za naprednu nastavu iz CNC tehnologije. Nositelj projekta bila je Industrijsko-obrtnička škola iz Nove Gradiške uz važne partnere Slavonsko-brodsku industrijsko-obrtničku školu, Novogradiški industrijski park, ali i njemački obrazovni centar Schaeffler. Mi smo imali zaista kvalitetne predavače iz područja informatičkih tehnologija, iz područja metodike, iz područja CNC tehnologije, primjere posjeta najboljima da naučimo kako to rade najbolji i najkvalitetniji obrazovni centri i sad smo to spajali. Gdje smo mi? Dakle, mi moramo vidjeti našu bazu, naše mogućnosti, vidjeti kako to drugi rade i sad se pokazalo da ovdje u Novoj Gradiški i Slavonskom Brodu mi u velikom stručnom dijelu ne zaostajemo. Taj metodičko-didaktički dio je na nama. Znači, to nije nešto što košta, nego je to ulaganje u čovjeka i već sam rekao, preko 230 sati, 234 sata ljudi su u ovom projektu, 20 ljudi s naše škole i 16 ljudi plus 4 još informatici, 20 ljudi iz Slavonskog Broda su prošli toliku edukaciju. Sve se provodilo u cilju što bolje edukacije nastavnika koji će u budućnosti moći srednjoškolce još bolje poučiti i to do te mjere da kada se jednom zaposle, njihov poslodavac se neće morati ulagati u dodatnu edukaciju. Mi želimo u ovom momentu najprije podići kapacitete nastavnika, da bi onda podigli oni kvalitet nastave i da bi ti učenici na kraju mogli biti kvalitetnije zapošljivi. A onda i time lokalna zajednica, grad, županija sigurno će biti konkurentnija da može privući, na primjer, jednu svjetsku firmu kao što je Schaeffler, čiji su predstavnici danas ovdje. Cijeli projekt je zapravo nastavak nečega što je počelo puno ranije, a već sada je zapošljivost kadra koji se nalazi u CNC tehnologiji vrlo visoka. Mi smo vezani na Đuru Đakovića i tvrtke unutar Đure Đakovića, bilo da su u grupaciji, bilo da su privatne tvrtke, a tamo su locirane naravno. I veliki dio i odrađuje jedan dio te praktične nastave u tim tvrtkama, a isto tako i na istoku, tamo imamo kod Županje, ima jedna tvrtka koja je vezana jedan partner od partnera firme Schaeffler, tako da dio učenika tamo radi praktičnu nastavu i 80% evo, oni se smjeste ne samo na području Slavonskog Broda i Brodsko-posavske županije, nego i evo imamo informaciju da sad ove prošlogodišnje su trojica se zaposlili u Zagrebu, pa sad neki su čak već otišli u Njemačku. Za njemački Schaeffler se obavlja puno toga, no još uvijek nemamo dovoljan kapacitet. Doznajemo to od obrtnika koji već duže rade u CNC tehnologiji, a imaju i brojne nove poslove. Imamo strojeve ono koliko nam treba, međutim to nikada nije dovoljno. Mislim da moramo nastojati da više se osposobimo, da nabavimo više strojeva. To nam je jedina budućnost. Evo ja moram potvrditi da sam prije 6-7 godina uzeo polovne strojeve, krenuli smo, sad već sin uzima nove 3-4 stroja, to su skupi strojevi. Međutim, isplati se ulagati, jer ovo što dobivamo kvalitetom rada na tim CNC strojima je nešto, to je avioindustrija, to je nešto budućnost industrije pače Hrvatske. Mi smo imali nekad jaku industriju, međutim, to nije više dovoljno da bi napredovali, da bi bili kompatibilni sa evropskim težnjama i željama, a isto tako i sa firmom Schaeffler koja nam se daje dosta posla i traži od nas što više. Svi uspješni polaznici dobili su certifikate i nagrade, a više o završnici ovoga projekta doznajte u emisiji Nedjeljom zajedno.